Očekujemo pobjedu, kao i svatko ko se natječe za povjerenje građana. Vjerujemo da će nam građani dati povjerenje. Ovi izbori su cijelo vrijeme govorimo o stvari povjerenja. I to je to. Okay. Dakle, ovo je trenutak kad odlučujemo o svojoj sudbini i vjerujem da će Hrvatice i Hrvati, građanke i građani Republike Hrvatske izabrati one koji će i dalje voditi bespoštednu borbu protiv korupcije, ali i biti na čelu vlade u trenutku kad postanemo članica Europske unije. Suradnja s dosadašnjom vladom je nekad bila bolja, neki put malo lošija. Evo, ja se nadam da će suradnja s novom vladom, ma koje boje bila, biti bolja nego što je bila. Sad još bolja. Evo. Hvala, doviđenja. Vjerujem da će pobijediti najbolji. Šta se nadate budućnosti za Hrvatsku? Pa, boljitku u svakom slučaju. Da li mislite da će to doći nakon današnjih izbora? Pa vjerujem da će ljudi izaći i da će birati.